Za koliko zvoni? Zvoni za 5 minuta. Ne, zvonit će za 2 minute. Lijep pozdrav, poštovani slušatelji. Na početku još jedne emisije Za koliko zvoni. U današnjoj emisiji opširnije ćemo izvijestiti o tome kako je Srednja strukovna škola Antuna Horvata obilježila 133. obljetnicu djelovanja, odnosno svoj dan škole. Za koliko zvoni? Zvoni za 5 minuta. Kao što smo najavili, Srednja strukovna škola Antuna Horvata proteklog je tjedna obilježila 133. obljetnicu djelovanja, a tim povodom održan je zanimljiv program u kojem su uz učenike i nastavnike sudjelovali brojni uzvanici i gosti. Srednja strukovna škola Antuna Horvata prošle godine, kako je naglasio ravnatelj Mirko Ćurić, uspjela održati razinu koju je postigla unazad nekoliko godina kada je riječ i o broju učenika, ali i o drugim pokazateljima. 23. siječnja 1887. škola započela sa radom, a činjenica da smo dogurali do ovako visoke obljetnice i da još uvijek imamo, ja bih rekao, respektabilnih 600 učenika i 100 zaposlenika, govori da škola je opravdala one nade koji su u nju polagali oni koji su je utemeljili još u pretprošlom stoljeću u onoj državi koja je već odavno nestala, ali škola nije nestala jer potreba za obrtničkim strukovnim obrazovanjem je i dalje prisutna. I za nas je jedna vrlo zanimljiva godina, plodna, na kraju pomalo, ja bih rekao, i konfuzna zbog ovog štrajka gdje smo jednostavno prvo polugodište odradili tako da nisu sve predviđene aktivnosti ni školske ni ostale odrađene, tako da je taj štrajk pomalo zasjenio sve ono dobro što je bilo u prošloj godini, a ja bih izdvojio nekoliko stvari. To je početak energetske obnove vrijedne 5,6 milijuna kuna, kupnja jednoga imanja koji će biti praktikum za enogastronomiju i agroturizam u Trnavi, zatim obnova parketa, nabavka opreme u vrijednosti u nekoliko stotina tisuća kuna, vrlo dobri rezultati naših učenika i nastavnika na državnim međunarodnim natjecanjima, jedna zapravo pozitivna klima koja je urodila i dobrim upisom ove godine. Upisali smo 11 razrednih odjela, uveli smo 4 nova zanimanja, 1 četverogodišnje, 3 trogodišnja, i zapravo smo održali školu na jednoj razini u kojoj je bila, jer danas je teško postići da škola raste brojem učenika. Mi bi bili zadovoljni kada bismo u budućnosti ostali škola ovakvih gabarita koji smo danas. Među brojnim uzvanicima bili su i predstavnici Srednje strukovne škole Fojnica u Kiseljaku iz Bosne i Hercegovine, čiji ravnatelj Slavenko Ivčević je pojasnio kako je počela suradnju dviju škola. Danas smo u Đakovu, došli smo u posjetu našoj prijateljskoj školi, Srednjoj strukovnoj školi Antuna Horvata, sa kojom radimo zajedničke projekte. To je riječ je o međuškolskoj, međudržavnoj suradnji naših škola. Imali smo jedan zajednički projekat, radi se o graditeljskoj baštini arhitekta Josipa Vanzaša, gdje su učenici naših škola zajednički odradili taj projekat i evo danas smo tu na prezentaciji brošure o samom projektu. A također tu smo da sudjelujemo u danu obilježavanja prijateljske nam škole. Što se tiče ove suradnje, ovo nije prvi korak, suradnja već traje par godina i iskreno se nadamo da će se ona i nastaviti dalje na obostrano zadovoljstvo i jedne i druge škole, naših učenika i djelatnika. Obilježavanju dana Srednje strukovne škole Antuna Horvata bio je nazočan i načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak. Prije svega raduje me poziv ravnatelja Mirka ovdje u posjet Srednjoj strukovnoj školi u Đakovu. Inače ove dvije, Srednja strukovna škola Đakovo i Srednja strukovna škola Fojnica iz Kiseljaka, imaju jako dobru suradnju. Prije 2 godine su otpočeli jedan projekt, a tiče se Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Josip Vancaš, čuveni ugledni arhitekta, graditelj,
izgradio jako puno građevina koje su danas i nacionalni spomenici kulture i Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Između ostalog imamo mi to i u Kiseljaku, jedan njegov objekt, to je zgrada Hrvatskog doma u Kiseljaku, građena 1906. godine. Evo, prije par godina je započeta suradnja i tu suradnju nastavljamo svih ovih godina. Nadam se da će se nastaviti i u buduće. Evo, već sad dok smo sjedili tu, stajali u knjižnici, razgovarali smo o nekom projektu koji bi mogli ove godine realizirati. Da učenici ove dvije škole koje su sudjelovali u ovom projektu putovima Josipa Vancaša da posjete njegovo rodno mjesto Šopron u Republici Mađarskoj, a mi inače imamo prijateljske odnose sa općinom Koljnov koja je naslonjena na grad Šopron. Evo, nadam se da će doći do realizacije tog projekta. Evo, i raduje me ova i današnja suradnja i predstavljanje ove brošure Josipa Vancaša, a i buduća suradnja između dvije škole. Nadam se i dva grada, odnosno dvije općine. Da smo se sreli malo kasnije, sve bi nam bilo bezopasnije. Aha. Tko zna, da smo se malo manje viđali, još bi se jedno drugom sviđali. Aha. Tko zna, da pišem s tobom ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Ko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Da smo se malo manje brinuli, možda bi viši vrh dodirnuli. Tko zna, da smo se posvađali glasnije, sve bi nam sada bilo jasnije. Ko zna, da pišem s tobom ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Ko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Pišem s tobom ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Ko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Da pišem s tobom ispočetka, sve bi isto do posljednjeg retka. Bez straha svoju zvijezdu pratim, ne zna srce mudro zbrajati. Još jednom prvi put da volim, pustila bi opet da izgorim. Ko ne zna sebe dati, ničega se neće sjećati. Za koliko zvoni? Zvoni za 5 minuta.
Program obilježavanja Dana srednje strukovne škole Antuna Horvata počeo je predstavljanjem programske brošure pod nazivom Graditeljska baština arhitekta Josipa Vancaša, koji su predstavili učenici. Poštovani uzvanici, gosti i profesori, moje ime je Silvano Vuković. A ja sam Luka Lilić. Članovi smo povijesne grupe naše škole i ovom prigodom ću vam predstaviti brošuru Graditeljska baština arhitekta Josipa Vancaša. Brošura je izdana prigodom obilježavanja 133. obljetnice početka rada Srednje strukovne škole Antuna Horvata. Projekt pod nazivom Arhitekt Josip Vancaš i zajednička graditeljska baština Đakova i Bosne započeo je 2017. godine kao međuškolski projekt naše škole i Srednje strukovne škole Fojnica u Kiseljaku. Brošura je kratak prikaz dvogodišnjeg rada na projektu. Podijeljena je u nekoliko poglavlja. Međuškolski projekt Josip Vancaš iz biografije Josipa Vancaša. Početak istraživanja, Vancašev rad u Đakovu, Vancaš i Zagreb, Sarajevskim ulicama, Samostan duha svetoga u Fojnici, Kraljeva Sutjeska i na kraju predstavljanje projekta. Ideja za projekt proizašla je iz radova koje je Josip Vancaš izvodio prije svega u Đakovu, a zatim i u ostatku Hrvatske, posebno Zagrebu te u Bosni. Svoje istraživanje smo započeli u Đakovu, u središnjoj nadbiskupijskoj i fakultetskoj knjižnici u Đakovu, gdje smo se prvi puta susreli s arhitektovim nacrtima obnove srednjovjekovnog zida u sklopu biskupskog dvora u Đakovu, te sa korespondencijom Strossmayer-Vancaš. Osim suradnje sa Strossmayerom i obnove srednjovjekovnog zida te krova i lanterne katedrale, Vancaš je u Đakovu projektirao i zgradu gradskog poglavarstva te kapelu na groblju. Također je radio na obnovi crkve u Dragotinu, danas poznatog Marijanskog svetišta naše biskupije. Nadalje, put nas se naveo u Zagreb, gdje smo posjetili zgradu prve hrvatske štedionice, jedno od značajnih Vancaševih dijela. Čuveni oktogon sa natkrivenom pješačkom ulicom i danas plijeni svojom ljepotom i skladnošću. Rad na projektu doveo nas je i u Sarajevo. Upravo je u Sarajevu Vancaš ostavio najveći broj svojih dijela. Zalaganjem naše prijateljske škole iz Kiseljaka imali smo prilike obići njegova najvažnija dijela u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. To su Katedrala srca Isusova, crkva Svetog Antuna Padovanskog, hotel Central te zgradu pošte u Sarajevu. Imali smo i priliku prošetati se mostovima Miljarske te obići nezaobilaznu Baščaršiju. Od Vancaševih dijela u Bosni posebno nas je dojmio Samostan duha svetoga u Fojnici, za koji je Vancaš radio projekt crkve. Uz samostan i crkvu obišli smo i muzej sa bibliotekom. Franjevačka baština u Bosni odvela nas je u još jedan od poznatih samostana. To je samostan u Kraljevoj Sutjesci. Vancaš je za ovaj samostan također projektirao crkvu. Ovo monumentalno zdanje u sebi krije muzej i pozamašnu biblioteku koju smo detaljno obišli. Među knjigama, sasvim slučajno, smo uočili svezak Vancaševih projekata. Projekt smo predstavili više puta i to u Đakovu prošle godine te u Kiseljaku. Predstavljanje projekta smo zajednički odradili sa učenicima Kiseljačke škole. Također, projekt je predstavljen i u Budimpešti u sklopu književne manifestacije Hrvatska književna Panonija. Uz brojne hrvatske književnike slušao nas je i Hrvoje Hitrec. Na kraju, možemo reći da je cilj projekta upoznavanje sa graditeljskom baštinom ovog arhitekta u Bosni, u Hrvatskoj i Bosni ostvaren. Nadamo se da će vas ova brošura motivirati za daljnje istraživanje Josipa Vancaša, a možda i nekog drugog arhitekta, umjetnika, glazbenika koji je ostavio trag u vašoj sredini.
naš mali grad. Od tad u srcu mome ostala, zastala i rekla ko si ti da u život uđeš mi. Za dan ja zavolio sam te i sad imenom tvojim poželjen. Za dan došla si i nestala, kao sam mi trajala. Dok Miljacka protiče, ja ću te voljeti. Obale dok dotiče, neću te prevoljeti. Dok Miljacka protiče, ja ću te voljeti. Obale dok dotiče, neću te prevoljeti. Sada ja zavolio sam te i sve imenom tvojim poželjen. Za dan došla si i nestala, kao sam mi trajala. Tu noć stigla je u naš mali grad. Od tad u srcu mome ostala, zastala i rekla ko si ti da u život uđeš mi. Dok Miljacka protiče, ja ću te voljeti. Obale dok dotiče, neću te prevoljeti. Dok Miljacka protiče, ja ću te voljeti. Obale dok dotiče, neću te prevoljeti. Obale dok dotiče, neću te prevoljeti. Za koliko zvoni? Zvoni za 5 minuta. Projekt Graditeljska baština arhitekta Josipa Vancaša, čija je programska brošura predstavljena u sklopu programa obilježavanja dana Srednje strukovne škole Antuna Horvata, rezultat je dvogodišnjeg rada grupe povjesničara te škole koju je vodila profesorica Dubravka Bradić. Unazad 2 godine je počeo taj projekt o velikom arhitektu Josipu Vancašu, jer došli smo na ideju, malo nas je zagolicala njegova djelatnost diljem, ajmo reći, i bivše Jugoslavije, ako smijemo tako reći, ali posebice u Hrvatskoj, a zbog suradnje sa strukovnom školom iz Kiseljaka, zapravo područna škola, zapravo to je škola iz Fojnice na privremenom radu u Kiseljaku, ali vjerujem da se nikada nažalost neće vratiti zbog onog franjevačkog samostana koji se tamo nalazi i tako nekih drugih stvari, a zapravo sve je možda krenulo od našeg Dragotina, našeg velikog svetišta u kojem je isto tako Vancaš ostavio traga. Zatim u Đakovu naše poglavarstvo, nismo znali da je on radio te nacrte i onda nam je tako došla ta ideja da malo to više proučavamo, zahvaljujući opet, bez obzira što smo strukovna škola, ja to uvijek volim reći, naši učenici su to prihvatili, njima je to bilo interesantno, dobro, to su uglavnom učenici 4-godišnji i tako smo počeli malo kopati. Tako da zapravo došli smo do arhiva prvo, biskupskog, i to je vrlo interesantno, jer kad oni dođu, kad vide arhiv, pa kad malo progledamo te knjižice, pa kad pregledamo različite skice, mape, to, i onda kad se to sve izvadi van i onda njihova današnja tehnologija, jer oni su tu mnogo jači što se tiče traženja, istraživanja i fotografije, jer na sve lokalitete normalno nismo mogli proći s njima, ali prošli smo jedan veliki dio i zapravo od jednog našeg malog Dragotina preko Zagreba i njegovih dijela, zatim preko Sarajeva i njegovih dijela,
do Fojnice i Kiseljaka. Obišli smo mnogo toga, djeca su bila oduševljena, što je zapravo bitnije, da njima nešto ostane, bez obzira što je to strukovna škola, i tako da je taj projekt saživio. Ove kolege su malo više normalno sraživale, jer im je Sarajevo bilo bliže. To se sve opet nadovezalo na onog našeg prvotnog Voltolinija kojeg smo isto odradili, pa nas je to, kažem, uvijek zagolicalo nešto što nije poznato. Za Voltolinija mnogi nisu znali, sad za Vancaša mnogi nisu znali, pa smo naša škola je dala jedan, ajmo reći, doprinos tim projektom, da i sami naši sugrađani nešto više saznaju, a posebice, mislim, učenici. Kolege su nam, kažem, iz Fojnice puno pomogli, tako da je to bila naša zajednička suradnja, jer bez njih ne bi mogli, i zbog lokaliteta poslije koje smo obilazili, i oni su bili kod nas, mi smo njima neke stvari pokazali, tako da smo to sad objedinili u jednu brošuru, da ipak nekakav trag o tome radu ostane. Profesoricu Dubravku Bradić, kao dugogodišnju nastavnicu kojoj je ovaj projekt ujedno bio i oproštaj od rada u nastavi, pitali smo koliko je taj vid projektne nastave bio zastupljen ranije, a koliko je to novost u radu s učenicima. Pa je novo, jer unazad nekoliko godina, možda 10-ak, zahvaljujući kolegici Mariji Pataran, koja je to zapravo počela, bila inicijator, tražila partner škole i uz pomoć normalno ministarstva i županije, koliko smo mi sami mogli, počeli smo tako nešto proučavati. Tako da mi imamo i van granica lijepu suradnju sa Francuskom. Tamo je bila jedna naša škola iseljenika. Tamo smo se povezali sa jednim vrlo simpatičnim Splićaninom koji nam je to pokazao i Pariz jedne godine, tako da smo i to sa učenicima, a to smo povezali sa srednjovjekovljem opet na neki način. A druge godine smo bili sa isto učenicima u Lyonu i isto tako te znamenitosti, veza Hrvatske, Francuske, i to je za učenike, vjerujte, nešto neopisivo. Oni su bili presretni. Oni, kaže jedan mali, sjećam se, nakon prelazili smo mi kilometri, kaže nakon nekog vremena, teško mi je, ne mogu, ali bio sam u Parizu, hvala vam. A što nakon 40 godina provedenih u razredu profesorica Bradić misli o stanju u školstvu, o učenicima, o školi za život? Ja sam sad tu bila 40 godina. Dala sam, mislim, svoj obol. Samo sam mijenjala nazive škola, praktički u ovoj zgradi. Sretna sam, zadovoljna. Ostao je trag. Suze? Pa, malo. Od sreće. Oče, jako. I sad mi nedostaje, svi kažu, priviknit ćeš se ali čujte, oni su sa problemima koji mi, ali morate im prići. Mislim da je moje iskustvo bilo veliko. Sretna sam što sam se s njim pa družila. Svaki razred je priča za sebe. Svako dijete je priča za sebe. Onda kad je onako okupite, ma divni su oni. Ne može se bez njih. Barem meni fale. Kolege, tako, bit ću malo onako, jer ja sam puno kolektiva promijenila, mnogo ravnatelja i to sve, ali posebice nekako atmosfera u našoj školi unazad nekoliko godina ide pozitivno. Sretna sam i što sam bila dio tog kolektiva i volila bi da nastave i dalje, da ta tradicija, da taj rad s učenicima, da ti projekti, da se to njeguje i da ide. A kako vidim, nastavit ćemo mi to, bez obzira jer sam dobila dobru zamjenu i mislim da će moja kolegica to jako dobro odraditi. Ja sam ipak duži period radila u toj, što bi mi rekli, staroj školi. Meni je malo ovo čudno škola za život. To me nekako pogodilo, pa sam se nekako osjećala baš te pred kraj, pa zašto smo mi radili? Zašto je to bila škola? Je to bila škola za, pa ne bih rekla za smrt, za ne znam šta tako grozno, jer mislim da smo mi đacima puno više davali. I sa tim programima i to sve meni osobno, nekako mi je to još nedorečeno. Treba će vremena proći, mada je ova generacija sasma nešto drugo, temperamentniji su, brže to shvaćaju nego, da se razumijemo, mi stariji, ta tehnologija treba to pratiti, ali mislim da je živa riječ, mada to ide. Meni su to nekako, možda neke igraonice, ne volim to reći, jer jesam eskatedra, što ja kažem, to je tako bilo normalno uz sve ove danas nemogućnosti što se može, ali
Ne znam, trebalo bi raditi, vrijeme će pokazati svoje. Vrijeme će... Nekada i sada, nove generacije učenici. Življi su, temperamentniji, neposlušniji možda nekada. Ali može se s njima, dragi su i simpatični, svejedno. Može se. Hoće oni. Koliko ih zanima? Zavisi od generacije do generacije, od odjela do odjela, od usmjerenja do usmjerenja. Zaigrani su oni, a i te njima je teško. Nemaju perspektive. Pazite, oni odlaze, a to mi je žao. Žao mi je što odlaze, a sad kuće kako će, vrijeme će pokazati svoje. Ja mislim da će to sve saživjeti, da će to biti lijepo ponovo u školstvu. Za koliko zvoni? Zvoni za 5 minuta. Dio programa obilježavanja 133. obljetnice djelovanja Srednje strukovne škole Antuna Horvata uz Svečanu akademiju koja je održana u Hrvatskom domu bio je obilazak nedavno kupljenog novog školskog objekta u Trnavi. O čemu je riječ pojasnio nam je Ivan Išasegi, nastavnik poljoprivredne grupe Predmeta. S 1.1. ove godine škola je kupila posjed u Trnavi, jedno staro imanje od površine 1 hektara sa starom zgradom. Imanje je prvenstveno namijenjeno za edukaciju učenika, ali i proizvođača iz cijele regije. Već smo u projektu regionalnog centra kompetencije gdje bi se segment vinogradarstva i vinarstva izmjestio na područje Trnave. Iz tog projekta će nam biti osigurana oprema u vidu laboratorija i proizvodnje vina. Vinograd će škola sama podići. Suradnja je uspostavljena već sa Agronomskim fakultetom u Zagrebu gdje bi se postavili neki pokusi interesantni za ovu regiju. Također i proizvodnja bazirana na pokusima gdje bi se pratilo, proučavalo za ovu regiju, a samim tim vršila bi se osim edukacija učenika i edukacija poljoprivrednika, proizvođača, vinogradara, osposobljavali bi se ljudi za posluživanje vina, tečajevi somlijerstva i u toj vidu proizvodnje. Plan nije novi, već je škola u 2 navrata pokušavala, imala je već i u ranih 90-ih jedan posjed u Trnavi gdje je bio voćarski segment, kasnih 90-ih je bio jedan vinogradarski, jer škola između ostalog mora imati poligon gdje bi obučavala svoje učenike za vinogradarstvo i vinarstvo, tako da nije to ništa novo, samo je sad otišlo na neku vrlo visoku razinu koja će se nadam se realizirati. A u punom obliku, ja vjerujem do kraja ove godine da će to biti većim dijelom. Sada u proljeće će se podići vinograd na površini 0,5 hektara, a ukoliko prođu natječaj javne nabave, oprema bi već mogla biti za berbu u 9. mjesecu, a radovi na kući su već počeli. Sredstva su osigurane iz regionalnog centra kompetencije koje je odobren prošle godine od strane ministarstva. Mi smo ko partner ugostiteljske škole u Osijeku i taj segment vinarstva bi bio izvučen iz njihovog centra, bio bi stacioniran u Trnavi, a samim tim i jednim dijelom znači učenici i nastavnici iz gastro dijela škole, znači bi se isto naslonili na taj objekt i tamo bi se radilo eno, gastro, agroturizam, u tom smjeru bi se razvijalo. Pošto je trend opadanja učenika, tako se desilo i u našoj školi da dolazi do opadanja, no međutim Đakovo je središte Slavonije, Đakovo je oduvijek bilo poljoprivredni kraj, vremena su se malo stabilizirala, vidi se da ljudi od poljoprivrede mogu živjeti, vidi se i tako da i učenici su se stabilizirali na jedan broj, tako da svake godine upisujemo dva razreda. Ja vjerujem da će to i ostati, jer ako ne uspije poljoprivreda u Đakovštini, ne znam šta bi moglo uspjeti. Evo upravo to, ko što se sve mijenja, tako se i mijenja i sustav i obrazovanja, upravo i to je segment što će biti suradnja sa Agronomskim fakultetom, gdje će se postavljati pokusi, znači ide kroz jednu novi vid edukacije koja se više bazira na vještinama nego na teoriji. Na kraju smo današnje emisije Za koliko zvoni. Do sljedećeg susreta, lijep vam pozdrav. Za koliko zvoni? Zvoni za 5 minuta. Ne, zvonit će za 2 minute.
Ovaj programski sadržaj sufinanciran je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.